Milena Zdjelar sa suprugom i petoro djece živi u humanitarnom kontejneru. Jedina primanja su im 180 maraka dječijeg dodatka. Milena kaže često nemaju šta da jedu i svaka pomoć više je nego potrebna. Ma ne radi nigdje niko, nijako dinara. Kako prehranjujete porodicu? Pa slovno, da, ako će zaradi kupi brašna. Stvarno sad bilo ostalo bez ničega, mislili ću u trgovinu, kao ništa, nema dječijeg, još šta, ja znam kad ćemo doći, će sutra, preko sad. Ako ne veze, mi danem nam ovdje gore jedna trgovina, danem na vreći, pa kad dobijem pare, platimo i što. Moraš ono da ima i djeci jesti. Da su humani osnovci su pokazali i ovaj put. Na inicijativu đaka osnovne škole Desanka Maksimović, svi zajedno prikupili su novčana sredstva u vrijednosti preko 400 maraka, kako bi uljepšali vaskršnje praznike ovoj porodici. Savjet učenika naše škole ima jedan tim koji se zove Od srca srcu i mi smo u saradnji s našom razrednicom otišli u Crveni krst i raspitali smo se kojoj je to porodici pomoć potrebna. Zoran Veselinović, sekretar Prijedorskog Crvenog krsta, kaže da je ovo porodica koju tim Crvenog krsta nerijetko obilazi i pomaže. Ovakvoj porodici koja u svom okrilju ima samo petaro djece i roditelje nezaposlene, koliko god pomoć se dostavi je nedovoljno. Tako da danas, evo, ponosno možda kažem, obzirom da i su vaskršnji praznici pred nama, da vidno je porodica i njeni članovi obradovana, jer smo donijeli smo upravo artikle koji će im dobro doći i sigurno u neki naredni mjesec dana će im biti zadovoljavajući za život. Pored osnovnih namirnica u vidu hrane i higijene, učenici ove škole ofarbali su jaja kako bi članovi porodice Zdjelar dočekali Vaskrs. Pored neophodne hrane, petoro maloljetne djece nemaju ni dovoljno obuće ni odjeće, stoga je svaka pomoć neophodna.